Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi prenećemo vam dakle izjavu ili članak ili shvatanje i gledište Dragutina Kambera. On je za vrijeme Drugog svjetskog rata bio duhovnik ustaških oružanih snaga, a po pitanju puštanja Krunoslava Draganovića na formalnu slobodu. Nakon saznanja da jugoslovenske vlasti odustaju od sudskog postupka protiv Krunoslava Draganovića, hrvatskoj iseljeničkoj javnosti člankom u Vjesniku Ujedinjenih Američkih Hrvata obratio se jedan od najuglednijih emigranata, Draganovićev blizak prijatelj Dragutin Kamber. Želeći da spriječi bilo kakve poteze hrvatskog iseljeništva koje bi mogle naškoditi toj Draganovićevoj formalnoj slobodi, Kamber piše: Veličasni dr. Krunoslav Draganović konačno je ne samo službeno oslobođen, nego je već dobio i svoje prvo crkveno namještenje. On je imenovan duhovnikom časnih sestara Milosrdnica na Iliđi, stup 171 kod Sarajeva, i već je nastupio dužnost. Njegovi mu se prijatelji mogu, ako hoće, javljati na tu adresu i dopisivati se s njime. Što god je kod njega bilo smatrano prestupima do 62. i 63. godine, potpalo je pod amnestiju, a za možebitne prekršaje po članu 118 Kaznenog zakona, štampa i propaganda, državni odvjetnik ili tužilac nije podigao i neće podizati optužbe uopće, pa tako tome neće biti ni procesa ni presude, i to je Draganoviću sa strane suda posebnim dokumentom službeno saopćeno. Svi su mu službeni faktori naglasili da je slobodan građanin, i to sa dva državljanstva, da se može slobodno kretati i putovati, da može i kao svećenik i kao znanstveni radnik djelovati. Ako se Draganović ne bude žurio da se odmah u punom opsegu koristi ovim pravima, to ne znači da ih nema ili ih nije postigao ili da mu netko pri tome smeta. To znači samo to da je on pametan čovjek i da se neće izlagati bez potrebe, da bilo kakvi negativni elementi, oni koji su kondicionirani prema njemu optužbama prijašnje kampanje, a nijesu još apsorbirali razloge ove presude, obračunaju s njime na neki gangsterski način. Ja sam odmah u početku naglasio da su jugoslavenske vlasti, iza kako su otkrile Draganovićevu prisutnost pred čitavim svijetom, tim samim implicirale da ne namjeravaju Draganovića fizički likvidirati, nego da pače imaju interesa da njegov lik ne dobije aureolu mučeništva. Nije ovdje reč o sentimentalnosti, riječ je o običnom realizmu i opipljivim interesima. Od tada pa do danas, realistički interes jugoslavenske vlasti samo je porastao da Draganović ostane živ, pa da normalno i svećenički i znanstveno radi, i naravno, ovo naglasujem posebno, da se Draganović prilagodi realnostima svoga novog ambijenta i dokaže da nije ni ono ni u onom smislu kako ga je bila namaljala zadnjih godina uskovitlana kampanja u Jugoslaviji, koja je od njega napravila takvu crnu legendu koja će se tamo u primitivnim dušama dugo zadržati. Zato jugoslavenske vlasti, po mom sudu, ne bi željele da Draganovića netko, grubo rekavši, zasjede ili bez zasjede, ubije. Njegovu bi smrt jugoslavenska vlast odnijela na sebi, makar ovaj put i za sada ne bi bila kriva. Ako bi ga netko ubio tako gangsterski i vješto da se ubojica ne bi pronašao, sumnja bi u najvećoj mjeri teretila je, i to za uvijek, jugoslavensku vlast. A ako bi se ubojica pronašao, morao bi biti javno suđen, a on bi se posve sigurno branio argumentima koje sada jugoslavenske vlasti žele predati zaboravu, jer ubojica bi bez sumnje citirao ono što je sve govorilo i pisalo Draganović Jugoslaviji od 45. do danas. Zato se ovaj čas može sa moralnom sigurnošću reći: Draganović je oslobođen ne samo na papiru, nego realno, pa se pred njim otvaraju perspektive novog života i rada, koji bi mogao biti bolji i plodniji nego ikada, jer mu je zdravlje sačuvano, a sposobnosti ne samo da nisu umanjene, nego su obogaćene mnogobrojnim i dubokim iskustvima.
Kada se ovo sve dozna i zabeljaži po našim novinama, postoji jedna vrlo realna pogibao na koju bih najobzirnije htio upozoriti. Najgore bi bilo kada bi naši ljudi, u želji za senzacijama ili ogorčenju radi jedne izgubljene, prvoklasne, senzacionalne teme, počeli javno i na veliko raspravljati o autentičnosti Draganovićevog službenog oslobođenja ili o vrsti slobode koju je on sada postigao, pa kada bi iznova otvorili novinsku hajku i počeli nabrajati fantastične kombinacije i tako možda iznova izazvali neman, još uvijek jaču od sebe, te bez ikakve potrebe Draganovića opet odgurnuli od obale koji je doplivao natrag prema vrtlogu i matici gdje bi se mogao konačno i utopiti. Mi znamo da među nama ima ponešto domišljatih duhova da bi mogli ovom prilikom čuti zanimljivih rasprava o slobodi uopće, pa i o Draganovićevoj postignutoj slobodi na pose. Mi znamo ovo sve su slobode, pa i one najrealnije na koncu konca relativne i negdje nečim ograničene slobode. Kao što ne postoje ni dvije demokratske države sa posve, sa nadaleko jednakim demokracijom i kao što ni u jednoj te istoj demokratskoj državi demokracija od danas nije posve istva, takva je bila prije 20 godina, niti će biti na dlaku isto kakva će biti poslije 20 godina, slično je i sa slobodom. Ni u područjima socijalizma i komunizma nije u svim državama jednak tip i jednak stjepen slobode ili neslobode. A iza mnogih presuda i to na svim dijelovima svijeta, oni koji sud oslobađa, ne oslobađa ih uvijek za posve jednaku slobodu. To je sve dovoljno spomenuti i ne treba tek dokazivati. Zato bi to bio hitac u prazno i beskorisno čeprkanje po osinjaku kada bi netko sa naše strane počeo mudrovati o slobodi, kako je mi shvaćamo i o slobodi na najboljim komadićima zapadnog svijeta, pa onda dokazivati da Draganović neće i ne može ni sada iza te presude uživati takvu slobodu. O tome se uopće ne radi. Radi se o tome je li Draganović dobio onu i onakvu slobodu da kao svećenik može vršiti svoje svećeničke dužnosti kako ih vrši drugi svećenici u Jugoslaviji, a ne u Americi ili Kanadi i da li će moći onako slobodno znanstveno raditi kako to radi i drugi u toj sferi svijeta koji, kako znamo, rade, pišu pa i trpe za ono što rade i pišu, a ne da sada Draganović ima da još više prava u pisanju nego svi sovjetski, poljski i mađarski pisci ili veću slobodu nego i sam Krleža, Šegedin, Tomičić i drugi službeni i poluslužbeni tamošnji, a ne ovamošnji Hrvati. Ako te vrlo shvatljive i priproste misli imamo na pameti, mi se moramo suzdržati od kampanje i komentara koji ne bi mogli ni nama ni Draganoviću ništa koristiti, ali škoditi bi još uvijek mogli i tekako. Ne bi imale mjesta ni rasprave tko je sve i u koliko je mjeri doprineo za ovo oslobođenje Draganovićevo. Je li to Sveta Stolica, pa zauzimanje i prisutnost apostolskog delegata u Beogradu, ili papa i drugi vatikanski faktori izravno iz Rima, je li kampanja crkvenih krugova širom svijeta ili hrvatska kampanja uopće. Sve su to već zato neozbiljna pitanja, jer onaj tko je diktirao presudu, posve sigurno nije obavezan da održi godišnju konvenciju, pa da zainteresovanima položi račun kao neko dioničko društvo dioničarima i da im po duši kaže tko ga je sve i u kojoj mjeri privolio da tako odluči. Dakle, ako toga nema, ostajem uvijek tek u sferi nagađanja, pa neka svatko o sebi najpovoljnije misli, ali u općem interesu neka svoje dobro mišljenje o sebi prešuti. Naravno, to ne znači da se sada prestajemo zauzimati za Draganovića uopće i da nećemo više pratiti njegov daljnji život i rad sa spremnošću da mu i pomognemo ako i kada zatreba, a opet koliko mi to uzmognemo. Sve što je tamo u Hrvatskoj naše je, sve nam je na srcu, ništa ne zaboravljamo, pa je pogotovo jasno da nećemo zaboraviti ni Draganovića. Jugoslavija je najotvorenija od svih komunističkih zemalja, a može se smatrati relativno otvorenom u usporedbi sa svim otvorenim zemljama demokratskog zapada. Igra sa tajnama i sakrivanjima s obje strane jako je skučena. One vlasti Jugoslavije koje o tome sektoru vode brigu znaju vrlo dobro da smo Draganović i ja bili i ostali prijatelji, ali da nismo previše slični po naravi i temperamentu, pa nas sigurno previše ne identificiraju ni u čemu. Ali eto, ne priječe nam, što je s njihovog stanovišta zbilja pametno, da se nas dva otvoreno ne dopisujemo. Znam da su neki drugi službeno opomenuti da se sa mnom ne dopisuju,
ali Draganovića radi toga nisu do sada, a nadam se neće ni od sada opomenuti. Vrlo vjerovatno i ovaj bi moj člančić mogao doći u ruke Krunoslavu da ga pročita. Neka se pri tome sjeti kako sam ga prijateljski nagovarao još od 1960. da svu drugu trku i zauzimanje ostavi pa uzme posve crkveno namještenje i u tom okviru sve svoje energije prebaci na svoj prekinuti povijesni rad. To se je s nešto zakašnjenja i nepotrebnih poteškoća konačno dogodilo. Krunoslave dragi, ex necessitate facias virtutem. Ni Jozef Tiso, ni Ignac Cipel, ni Plohar Jozef, ni Svetozar Itik, a pogotovo ne Ciligin Mihajl Makarios, nego ako Bog da naš povjesničar tamo negdje uz dr. Franju Račkog i uz doktora Dominika Mandića. Toliko o ovom interesantnom članku. Nadam se da vam se dopao. Pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!